Dnevni red sjednice je proširen građanskom inicijativom vezan za finansijsku pomoć za rješavanje stambenog pitanja zlatnog paraolimpijca Hasana Sedinovića. Nakon rasprave predloženo je da porodica Sedinović koristi stan koji joj se nudi do zaključenja akcije prikupljanja sredstava za kupovinu novog. Nakon glasanja inicijativa nije dobila podršku vijećnika. Razmatrani su i prihvaćeni rebalansi za 2024. godinu, budžeta grada i odluke o njegovom izvršenju. U godinu povećani za nešto više od 3 miliona maraka, do povećanja došlo je sljedeći razloga. Veći je prenesen i ostvaren višak prihoda i primitaka iz prošle godine za 1.800.000, govorim o okruglim ciframa, veći su planirani prihodi za 1.278.000. Prihvaćene su bez rasprave odluka o razrješenju i imenovanju članova Vijeća mjesne zajednice Vranovići, odluka o obavljanju stručnog osposobljavanja nezaposlenih osoba visoke stručne spreme sa područja grada Gračanica u organu uprave i pravnim subjektima iz javnog i privatnog sektora, odluka o broju i visini stipendija učenicima srednjih škola i studentima za školsku 2024-25. godinu, odluka o prodaji nekretnine u Donjoj Lohinji i odluka o utvrđivanju prijedloga kandidata za člana nadzornog odbora vodovoda i kanalizacije. Prihvaćen je izvještaj o realizaciji projekata u 2023. godini iz programa kapitalnih investicija grada Gračanica sa planom realizacije 2021-25. godina i izvještaj o radu gradskog pravobranilaštva za prošlu godinu, te primljene k znanju informacije o stanju bezbjednosti na području grada u prošloj godini i informacija o stanju javne rasvjete.